A o INI, budućnosti strateški važne naftne kompanije, energetskoj strategiji, krizi energetskoj, razgovaram s posebnim savjetnikom predsjednika Republike za energiju i klimu, Julijem Domcem. Dobar dan, dobrodošli gospodine Domac. Dobar dan i hvala na pozivu. Jel' se iznenadilo ovo što smo doznali da se događalo u INI? Pa ovakav dimenzije, ovakve jedne pljačke svakog mora normalnog iznenaditi. Međutim, ovo nije pljačka stoljeća. Pljačka stoljeća je INA cijela. Još veći novac vrti se naravno u naftnom biznisu oko INA-e, gdje je hrvatska strana je potpuno izgubila svaku kontrolu i svaki pregled. Dakle, možda je u jednom bizarnom izričaju dobro da se ovakva jedna kriza dogodila kako bi se stvari počele raspetljavati. I možda je ovo jedna nada da stvari ipak mogu krenuti bolje nego što su do sada išle, do sada su išle nikako. Puno ste puta govorili o INI i o mogućim rješenjima u smislu ovoga suvlasništva, ponovnog vraćanja INE u hrvatske ruke pod navodnicima. Na koji način bi se to sad moglo onda u ovim okolnostima izvesti ako kažete da je ovo prilika da se stvari dakle, postave? Na... Očito je da je taj brak sa morom jedan nesretan brak, da to ne funkcionira. Ne samo evo sustav i kontrole, nego sve ovo što smo gledali do sada. Treba naći načina, postoje mehanizmi. Dakle, mi slušali smo, gospodin Lumičević je predložio onih 6% dionica, postoje te optužnice. Postoji politika, ima puno načina kako pritiskati da se nešto desi i to su sve alati koji trebaju služiti. Ono što bi sigurno bilo najsretnije je jedan prijateljski razvod braka, jedan dogovor o jednoj budućoj okvirnoj suradnji, ali jedno razdvajanje nama naše molu molovo i idemo graditi jednu novu i bolju budućnost. U ovoj krizi vidjeli smo i evidentno je da energetika ne može biti prepuštena samo tržištu, da država mora biti mora kontrolirati priču, da je energetika, energija strateška stvar, to nije neka roba koju ćete vi kupiti ili nećete kupiti, to nisu jabuke, jagode gdje vi birate šta ćete jesti za večeru. Dakle, kontrolu moramo vratiti u smislu da rafinerija u Rijeci koja se prvo dugo obnavljala, pa eto se modernizirala, pa radi i ne radi, mora raditi za hrvatsko tržište po hrvatskim uvjetima. Sadašnja konstelacija je da su rafinerije u Rijeci, u Slovačkoj, u Mađarskoj. Svjedoci smo da u Mađarskoj se plaća jedna cijena goriva, u Hrvatskoj se plaća druga cijena goriva. Ne znam ko može objasniti tu razliku vjerodostojno i ozbiljno i uvjerljivo zašto je to tako u zajedničkoj kompaniji. Ja da sam predsjednik vlade, ja to ne bi tolerirao nikad. Dobro, a što se tiče samoga iskorištavanja sirovina, mislim tu na naftu i na plin, kako tu stvari stoje? I ovoj aferi glavni je proizvod bio domaći plin, koliko shvaćam. S druge strane imamo te informacije o nafti koja se crpi odavde pa se prebacuje onda u Mađarsku i ovdje vraća u obliku skupljih derivata. Da, postoji niz takvih čudnih u najmanju ruku okolnosti. Sve te okolnosti imaju svoje neko opravdanje i uvijek se sve može opravdati. Međutim, nacionalni interes je samo jedan. I vođenje INOM treba se upravljati nacionalnim interesom. I tu vlada mora ustrajati i biti beskompromisna. Ako krenemo priču od samog početka, mi smo imali jednu vladu koja je zaključila prodati dio INE. Dakle, jedan potez bez presedana. Ja sam uvjeren u hrvatskoj povijesti, bez vizije, bez promišljenja, znajući što je sve INA značila i u bivšoj Jugoslaviji, i u domovinskom ratu, koliko je tu velika količina novaca, koliko je to važno za gospodarstvo, za političku neovisnost, za energetsku neovisnost, jedna katastrofa, dakle katastrofa broj jedan. Katastrofa broj dva, dakle korupcija na najvišoj razini, jedan premijer predaje upravljačka prava i mi imamo situaciju da jedna država, nama susjedna, upravlja INOM bez ikakve kontrole naše države. Dakle, katastrofa broj dva. Katastrofa broj tri je ovo što se sad događa, gdje očito, a to je opet dio te priče oko izvlaštenja Hrvatske, odnosno hrvatske uprave, su te nekakve razine i dozvole za odlučivanje spuštene na neke niže razine direktora, čuli smo razine 4, 5, 6, šta su već rekli, gdje onda se donose takve odluke bez znanja uprave, bez
kontrole nadzornog odbora. Dakle, eto, katastrofa broj 3. Sve te tri katastrofe imaju jedan zajednički nazivnik, to je manjak vizije i manjak brige za nacionalni interes. Neki bi to nazvali veleizdajom, u nekim drugim državama to bi se sankcioniralo puno jednostavnije. Jer mi ćemo doći do situacije da kažemo, evo, taj dotični direktor imao je prava potpisivati taj ugovor, on je možda donio poslovnu odluku, prodao je taj plin jeftino, ta druga tvrtka uzela je plin jeftino, zašto ne, iskoristila je priliku, prodala ga je skupo, ako je platila porez na dobit, ta sredstva koja je onda dala svojim vlasnicima nisu nešto sporno. Dakle, dolazimo do jednog apsurda da nešto što je evidentno kršenje, narušavanje nacionalnog interesa, zapravo ispada kao jedna eto loša poslovna odluka, operacija koja je pravno nije. To moglo čak biti apilo. Da, mi živimo eto u jednoj takvoj apsurdnoj konstelaciji snaga, ako krenemo tim putem mi možemo doći do toga. Sadašnja zapravo priča bi trebala biti priča da najviša razina političke vlasti u Hrvatskoj kaže sada je dosta. Mi želimo nove članove uprave sa hrvatske strane, sa mađarske strane. Ta nova uprava raščistit će priču. Neće priču raščistiti uprava koja je zapravo dozvolila i previdjela ili na bilo koji način dozvolila da se ovo desi. Ta nova uprava raščistit će priču, donijet će sankcije i očito ta kompanija ne funkcionira kako treba. Idemo se, gospodo, razdvojiti, idemo raditi ono što je nama u interesu. Za to je potrebno dvoje. Dakle, nekakav pristanak Mađara. Mislite li da bez obzira na to, jer očito nije sam šef uprave ponudio ostavku, niti je došao takav nalog ili zahtjev sa strane MOL-a, da je vlada trebala zatražiti od hrvatskih članova i članova nadzornog odbora da odstupe? Da. Da, ja mislim da je vlada treba postaviti ne samo prema svojim članovima, nego prema drugoj strani. To je zadatak vlade. Zadatak vlade je da brani nacionalni interes i da se ne ponaša kao da je takva jedna strateška nacionalna kompanija samo jedna od kompanija u poslovnom sustavu Republike Hrvatske. Nije INA samo jedan DO, DD ili bilo šta u toj nekakvoj paleti kompanija u Hrvatskoj. Koje su opcije za taj takozvani razvod braka? Imamo tu ideju sada nekih naftnih stručnjaka, pa sad preuzeli, koliko shvaćam, ovi iz Socijaldemokrata Hrvatske, kaže mi Davorko Vidović, lek sina, da bi to nazvali da se proba otkupiti taj dio dionica koji je negdje, a nije u vlasništvu ni INA i MOL-a, da bi onda država stvorila prevlast. Onda je tu mogućnost dogovora, spominjalo se prije temeljem ovih sudskih presuda i mogućnost zapravo nacionalizacije na neki način preostalog udjela. To su sve neki pravni mehanizmi koji mogu biti uspješni ili manji, ali opet dođemo do onog priče razvoda braka. Svaki razvod braka, ako krene nekim sudskim postupkom, trajaće dugo i nijedna strana neće dobiti. Mi moramo sjesti i razgovarati otvoreno. Moj neki, evo, prvi nekakav dojam bi bio da Hrvatska svakako mora zadržati rafineriju koja je ključna. Mi se nalazimo na jednom razdoblju kada u sljedećih, eto, ajmo reći, 10 godina očekujemo nekakav izlazak ugljikovodika. U tih 10 godina mi tu rafineriju trebamo. U toj nekakvoj međufazi mi se možemo možda složiti da maloprodajna mreža nema neku preveliku budućnost. Dajmo maloprodajnu mrežu gdje je prilika koja je izgubljena davno. Dakle, mi smo mogli drugačije koncipirati priču oko INA-e, nismo to napravili. Ta maloprodajna mreža vjerojatno je nekako eto, moneta za dogovor. Neko ostane rafinerija, ajmo graditi tu novu INA-u. Na ime ovoga vlasništva, onda da se kao i u razvodu braka podijeli ta imovina. Tako je, mora ta. Za ovih vaših 44%, vi dobivate to. Nemamo keštu, ni njega ni nemamo. Treba vidjeti, naravno, ljudi koji poznaju bilancu INA-e znači to bolje strukturirati nego evo ja u ovakvom kratkom razgovoru, ali s tim se treba pozabaviti. I onda ćemo doći do toga da ta nova INA može biti početak. Zašto ne bi taj Sisak umjesto nekakvih čudnih priča koje su bile u planu, bio nekakav osnova za budući vodik, za nekakvu veliku fotonaponsku elektranu, u Rijeci, područje Mlake također. Dakle, idemo graditi tu INA-u koja će u kombinaciji sa HEP-om, to su dva nekakva stupa hrvatske energetske politike, trebala bi biti, HEP koji nosi tu stabilnost, postojeće elektrane, buduće nekakve reverzibilne elektrane, baterijski sustav i INA koja će Hrvatsku voditi u nekakvom smjeru budućnosti. A smijeli, mislim tu na tržišne principe, postojeće zakone, regulative koje se sad nešto mijenjaju i dopuštene su stvari koje prije nisu bile,
se s time baviti država i može li se s time baviti država u smislu da mi znamo do sada da se država pokazala kao loš gospodar, pa smo onda imali u jednom trenutku želju da sve živo prodamo nekome da privatnik upravlja s time, jer kao država ne zna raditi taj posao. To je jedna teza koja je nametnuta kako bi se opravdala eto pljačka i loše gospodarenje. Ne može biti kvaliteta upravljanja vezana sa vlasništvom, to je potpuno deplasirana teza. I s druge strane, a ko drugi nego država će se brinuti za nacionalne kompanije, za nacionalni interes, za posljedično onda građane i gospodarstvo. Evo, mi smo sad u energetskoj krizi. Ko drugi nego HEP, koji je u vlasništvu, odnosno INA koja bi trebala biti u kontroli države, može pomoći građanima i poduzetnicima. Ja ga ne vidim. Neće sigurno PPD, neće nikakva privatna kompanija se žrtvovati za građane i poduzetnike. Dobro, ovdje sada dolaze različiti prijedlozi. Recimo, HNS predlaže da domaći plin uopće ne smije biti izvezen iz zemlje, kao pouka ovoga slučaja, da bude 90% te zajamčene cijene maksimum, da se limitira. Je li to moguće? Je li to neki održi prijedlog, recimo? Sad se čuju svakakvih prijedloga, ruku na srce, i svako se nalazi pozvan ku nogometu komentirati. Vlada treba to što se želi napraviti provući kroz zakonodavnu proceduru da stvar bude legalna. Činjenica je da je Europska komisija jako otvorila vrata u ovoj krizi. Rečeno je, napravite sve što možete da ova kriza prođe što bezbolnije. Kad smo već spomenuli Europsku komisiju, tu je sada u tijeku razgovor o tome kako da se korigira zapravo ovo formiranje cijene električne energije prema cijeni najskuplje jedinice, odnosno jedinice u nekoj drugoj vrsti energenta. Mislite da će tu doći do nekog rješenja? Mislim da će doći čak relativno brzo. Komisija je svjesna da je sustav koji je sada važeći zapravo baziran na činjenici, odnosno na pretpostavci da fosilni energenti, plin između ostaloga, dominiraju energetskim sektorom. Mi sada imamo priču ubrzane dekarbonizacije, energetske tranzicije i obnovljivi izvori počinju dominirati. Dakle, ovaj naš sustav nije prilagođen toj situaciji i nama se zapravo cijeli sustav u Europi urušio. Mi krećemo graditi sustav od početka i vrlo su jake želje zemalja članica koji imaju visoke udjele obnovljivih izvora da se to promijeni. I znači, ima smisla kako se sad razmišljati. Formira ta cijena struje koju plaćamo i kako bi trebalo biti? Tako da je sadašnji sustav je takav da je cijena definirana najskupljom zadnjom, takozvanom zadnjom jedinicom koja ulazi u sustav kako bi se ukupna potrošnja pokrila. I sada mi u Hrvatskoj imamo nekih 47% električne energije iz hidroelektrana i tako dalje, ali ta komponenta plinskih elektrana zapravo definira ukupnu cijenu, što je na neki način apsurdno. I ko tu profitira? Profitiraju naravno igrači na burzi koji preprodaju električnu energiju. Dakle, treba sustav osmisliti ne na način da električna energija nužno postane jeftina, jer mi ne želimo slati poruku da je energija jeftina, da ne treba ulagati u obnovljive izvore energije, da ne treba energiju trošiti pametno i racionalno, ali cijena mora biti formirana da odgovara realnosti današnje proizvodnje energije. I tu se sad sazivaju izvanredni sastanci i misle da će se to dogovoriti da taj ultraskupi plin ne diktira više onda cijenu da, struje. Jer je čak i nekim administrativnim sredstvima, jer se spominje da bi Europska unija trebala zapravo reći to je maksimum koji može biti. Priča tako je kad imate skupi jedan energent koji zapravo želite napustiti, što je u redu, i skupi drugi energent, električnu energiju, koji će zapravo biti energent 21. stoljeća, je neodrživa za konkurentnost, globalnu konkurentnost. Europa mora biti konkurentna globalno. Dakle, sigurno će se naći rješenje i ja vjerujem da će se naći relativno brzo, brže nego što mi očekujemo. Ali to nije sve kao što se kaže, jer cijelo vrijeme nas pogađaju razne vremenske nepogode. Imali smo situaciju na sjeveru Hrvatske s tučom, sad sa sušom, proglašena je baš jučer elementarna nepogoda u Međimurskoj županiji. To će se nastaviti? Očito. Dakle, sve ono što smo nažalost najavljivali dešava se, izgleda još i brže nego što smo najavljivali i što smo se bojali.
Tuča kao tuča je fenomen koji je bio prisutan uvijek. Vjerujem da za to ima lijeka i kroz nekako osiguranje i kroz nekakve mreže i takve stvari. Međutim, pokazalo se da je suša jedan od izazova puno većih, pa da se vratimo na energetiku. U slučaju suše, onda ni nuklearne energane, elektrane, a ni hidroelektrane naravno nisu više dan i rješenje za potrebe energetske, jer naprosto tokovi presušuju, nuklearke se ne mogu hladiti i treba zapravo promisliti nekakvu budućnost, energetsku budućnost i onda posljedično energetsku strategiju Hrvatske u jednom malo drugačijem smjeru. A sve je zapravo povezano ovo? Sve je povezano, treba imati veliku sliku i treba razmišljati šta je u nacionalnom interesu. To je smisao energetske strategije. Hvala vam, gospodine Domac. Hvala vama.